vaskrsnim povodom za dan pobjede, sjećanje na dan pobjede u Prvom svjetskom ratu. Ja vas ovdje neću puno da upoznajem sa tim šta smo radili sve, mogu samo da kažem da smo, na što sam ponosan, na sve vas, na naš narod ovdje, svi zajedno radili na 100-godišnjicu, na jedan vek od dana pobjede u Prvom svjetskom ratu. Mi smo ovdje svi zajedno podigli jedan krst na glavnom frankfurtskom groblju gdje se nalaze ploče sa 42 imena ruskih i srpskih vojnika. I na to smo svi posebno ponosni pred Gospodom Bogom i sa verom u Gospoda Boga. Evo ovdje moram da izrazim posebnu zahvalnost prvo svima vama, ali ovdje našem, znam da on to ne voli nikako, našem ovdje predstavniku, konzulu, gospodinu Branku Radovanoviću, koji zaista se potrudio i trudi svim silama i ne staje se na putu ovome obnove sjećanja na naše svete pretke, mučenike koji su postradali ovdje u Prvom svjetskom ratu. Ja sam znao da se naša groblja iz Prvog svjetskog rata nalaze od Norveške, Holandije, preko čitave Evrope, pa dole do Maroka su bila 2-3 velika groblja, ostalo je sad jedno veliko groblje. I Branko me naši upoznao s njim da imamo i u Alžiru jedno naše vojno groblje iz Prvog svjetskog rata. Ali isto tako ovdje se i ovdje otkrivamo neke nove podatke i s tim ćemo, ako Bog da, za neko vreme izaći pred vas i probat ćemo i dalje da otkrivamo mjesta gdje su stradali naši preci, mučenici na ovom prostoru i za vrijeme Prvog svjetskog rata i za vrijeme Drugog svjetskog rata. Još bih želio da poželim dobrodošlicu ovdje, ajde da tako kažem, Milunki Sadić, jer ovo jeste veće sjećanje na Milunku Sadić. Mislim da mi svi znamo ko je bila Milunka Sadić. Tako da ovo veće sjećanje na njen lik nije slučajno u hramu Božjem, jer ona je zaslužila, a ko zaslužio raj, to je zaslužila Milunka Sadić. Najodlikovanija žena, borac, vojnik, koja je primila najviše odlikovanja u toku svoga života, živjela je veoma skromno. I ona je sada u raskoši raja nagrađena od Gospoda među saborom svih svetih. Neka ovo večer bude blagosloveno. Hvala vam svima što ste došli i ja bih predao reč našem, kako ja volim da ga nazovem, Jovanu Dučiću, našem ovdje novom Branku Radovanoviću, konzulu Republike Srbije. Izvolite.